Люба. Znači, ovdje sam ja nekako to sažela da razumijemo, ok, ljubav koja, koja se temelji na prijanjanju i posesivnosti. Najčešće tako nam kultura to prezentira, da ljubav znači biti zaljubljen, dakle ti si moj, dakle dok si moj ja te volim, kad nisi moj ja te više ne volim. To jest mrzim te i hoću ti zlo. Tako. ne samo za ljude, nego i za predmete. Jel? Ne znam, ako je bicikl moj, onda ga volim, ali mi ga neko ukrade i sad ga više ne volim jer mi ga je dobro, uglavnom. Uglavnom takva ljubav je više kao neki strah. I to je više neka kao neki izraz našeg ega, posesivnosti i straha. Znači, mi želimo proučiti ovdje ljubav koja, koja nije bazirana na prijanjanju, nego je više na tom stavu volim te bez obzira na toga što je najbolje za tebe. Volim te toliko da te mogu pustiti. E sad, isto tako da možda ne mistificiramo previše ljubav kao samu takvu, da ne mislite da je to nekakva predelika ekstaza o kojoj ćemo mi ovdje pričati. Ljubav je zapravo jedna najprirodnija energija, svakodnevna energija. To je, po mojem viđenju stvari, ono što čisti život. Znači, zašto, ne znam, trava raste, zašto se zemlja okreće. Mislim, okay, jedna do te mjere prirodna energija. I sad mi to svi zapravo jesmo jer živimo. To je znači energija života. Energija pokretač života, ajmo to tako. I onda zapravo, zapravo iz te perspektive želimo vidjeti da je ljubav voljeti i ono što nam je teško prihvatiti i bol i voljeti ono što nam je lako prihvatiti, okay? Jer je to isto ta promjena, to je ista vibracija, to je isto život. Znači, mi želimo naučiti voljeti život cijeli, a ne samo ono što ovo može, to hoću, a ovo ne može. Jer ima jako puno tog što možda ne bih smo htjeli, pa mislim, da. Ali to sve prihvaćamo jednako. Tako da to je neka ideja zapravo o toj nekoj zdravoj ljubavi, može. Ljubav koja kad gledate na taj način ljude, onda ih više ne osuđujete. Jer svi smo mi zapravo isto i svi smo mi zapravo iz istog poriva to. Jel, što smo rekli, želimo biti sretni, dakle iz istog poriva volimo. Mi smo svi ista energija. Šta god da oni konkretno radili, oni to rade zato što ne znaju bolje, to smo isto rekli. I oprostite im. Dakle, manje ćete definitivno, probajte manje suditi općenito. To je jedna stvar koja nam često dolazi, prirodno nam dolazi. Znači, suđenje i uspoređivanje s drugim ljudima. Što nam često dolazi, prirodno nam dolazi. A dosta su to energije koje nas odvajaju zapravo od drugih ljudi. A mi želimo više nekako vidjeti povezanost i slogu. I ne samo ljudi, nego i drugih bića. Pa probajte biti jako pomni na te dvije energije. Baš što se tiče, kad pričamo o ovoj ljubavi, da onda možda ne reagirate sa tim. Znate, kad kažem ne reagirate, šta mislim po time? Ha? Znači, ok, vidim da se želim usporediti sa nekime i prihvatim tu stvar koja je došla, želja da se usporedim s nekim, ali neću se usporediti s nekim. Znači, ne zanima me. U biti najbolja mantra koja je meni pomogla kod toga je bila may everyone be better than me. To vam je super mantra, kao dozvolite drugima da su bolji od vas. Ili bolji ili dobri kao vi, ili isti, zapravo isti kao vi. No? Okay. Dobro, znači to smo objasnili, znači taj neki ljubav bez ja i ljubav koja prihvaća život cijeli takav kakav je, koja nije selektirala samo ono što je ili moje ili lijepo, pa da to mogu prihvatiti i voljeti. A sad sama praksa mete. Znači, meta se prakticira upravo zato da mi zapravo ta lijepa stanja kultiviramo u sebi i tu sad pričamo doslovno o nekim stanjima koja nisu nužno uvijek prisutna. Dakle, ovo što sam sad rekla, ljubav je neka najprirodnija energija, neka totalno ono,
svakidašnja. Ovdje kultiviramo stanja koja nisu nužno tako svakidašnja, ali ih želimo probuditi kod nas. To je bilo ono kad smo rekli da želimo staviti fokus na ono što je lijepo u nama, lijepo u drugima, a ne fokus na ono što ne volimo i što kod sebe možda ne volimo ili kod drugih i što zamjeramo drugima. Znači, stavljamo fokus na ono što je lijepo i onda to generiramo u sebi. Zapravo, na neki način praksa afirmacije, to možda možemo to tako definirati. Ok, znači ja bi sada jednostavno onda vodila jednu metu. Može? Jeste za? I što se mete tiče, ako nećete zaspati, možete i leći ako ćete se bolje opustiti. Ne, bolje ne. Okay. Znači prvo lijepo opustite ramena. Znači, uzmite koji trenutak da malo ulegnete u svoje tijelo, da se usjednete i da se malo opustite. Naravno, provjerite da ste opustili lice, da ste opustili oči. Na onaj skroz mekani način, kao da je ispod njih jedan ugodan prostor. Da su oči u jednom ugodnom prostoru. Isto tako obrazi, naravno, čeljusti, zubi. I sad malo izdužite kralježnicu prema gore i otvorite prsa. I probajte osjetiti svoj prsni koš, svoje grudi. Probajte osjetiti i dah ovdje. Znači, to je centar u kojem zapravo generiramo ljubav. I idemo sada staviti jednu toplinu. Osjetiti jednu toplinu. Znači, krenut ćemo tako da odaberete jednu osobu ili biće za koje vam je lagano davati potpunu bezuvjetnu ljubav. Može. Ako ne možete naći osobu, to je skroz ok. Možete naći recimo jednog malog psića ili mačkicu, neko biće za koje osjećate da je tako nevino i blago da možete potpunu ljubav imati za to biće. Znači, uzmite jedno biće, jednu osobu ili jednu životinju ili biljku. I sad stavite to biće u svoju pažnju. I iz tog toplog srca zaželite neka to biće bude dobro. Neka sada u ovom trenutku bude sretno. Neka bude u miru. Neka bude negdje zaštićeno, na sigurnom, na toplom. Neka to biće bude negdje gdje se osjeća kao doma. Čiste topline u našem srcu, mi iskreno generiramo te misli povezane sa naravno emocijama, da tako želimo, zaista zašto ne bismo, da to biće bude sretno i mirno, da bude u ljubavi. Tako dišite nježno u to područje srca dok osjećate te dobre želje za to biće. Punimo svoje srce s tim željama. Mi želimo
da bude zdravo. Da se energija kroz njega manifestira, da prolazi, da teče, da živi zdravo. Da ima sve što mu je potrebno za zdrav i siguran život. Neka je to biće slobodno od straha, neka je u ljubavi, neka je to biće slobodno od nerazumijevanja, neka je puno suosjećanja. Osjetimo suosjećanje kao energiju akcije, dobre namjere prema nekome, nečemu. Osjetimo to i za sebe isto. Dobra namjera za sebe samim. I tako opušteno dišete. Probajte da ne uđete u nikakvu napetost u srcu, nego dajte više mira, jedna mirna i duboka ljubav. Dok kontempliramo na divna stanja i na želje dobre prema nekom biću. Želimo da je nasmijano, da je veselo. Želimo da one situacije koje teže razumije, teže podnosi, da ima snage u srcu prihvatiti. Da ima načina za same sebe da nekako to riješi i da otpusti nakon što je prošlo. Želimo da je to biće slobodno, da smo mi slobodni otpustiti, da je to jedan drugi životni put. I kada će se naši putevi razići, da možemo to prihvatiti. Sa jednako puno ljubavi kao i kada grlimo ili dragamo to biće. Znači, uzeli smo nekog jako dragog, uzeli smo nekog za koga nam je lagano osjetiti tu ljepotu ljubavi, zato da se napunimo, zato da sada mi vibriramo. Malo, baš probajte doslovno te emocije osjetiti. Znači, ne samo suhe riječi, nego iza tih koncepata koje pričate, koje izgovarate, možete dodati ako još neki želite. Probajte ostati u vibraciji, u emociji. Neka to biće ima razumijevanja. Neka ima razumijevanje za nas. I neka je dobro, neka je u ljubavi, neka je u miru. I sada osjetimo opet sebe, svoje srce. Osjetimo opet mir i toplinu u grudima dok dišemo nježno u područje srca.
Mi želimo i za sebe isto takav mir i za druge. I idemo osjetiti sve nas koji jesmo ovdje u prostoriji i svima nama zaželjeti isto tako da smo dobro. Želimo da smo mirni, da imamo razumijevanja i strpljenja za druge ljude, za sebe same. Svi mi koji smo ovdje, svi smo mi na putu. Na tom putu možemo naići na svašta i trebamo imati snage oprostiti. Trebamo imati snage i otpustiti prošlost. Želimo svima koji smo ovdje u ovoj sobi da nismo u strahu, da smo slobodni od brige, da smo slobodni od nesretnih misli. Misli koje nas ne vode sreći, zamjeranja i optuživanja. Neka smo u ljubavi i prihvaćanju. Stavite onaj mekani osmijeh i osjetite da su svi ljudi ovdje zapravo na istom putu. Mi to svi želimo. Želimo jedni za druge i želimo za same sebe. Želimo isto tako razumjeti da već sada jesmo dovoljno dobri. Da je sada najbolji trenutak koji imamo. Mirno dišemo u srce. Najbolje da dišemo sa zahvalnošću da je upravo sada dovoljno dobro. I da je upravo i ovo što je ovdje isto ljubav, prirodno stanje koje možemo prihvatiti. Sad možemo pažnju još i malo proširiti i osjetiti i ljude koji žive možda u ovom kvartu. Što god oni sada trenutno radili, neka budu u tome mirni, neka probaju prihvatiti bilo što im dolazi na njihovom putu. Neka probaju to prihvatiti sa razumijevanjem, sa suosjećanjem do drugih i do sebe. Neka imaju neki svoj način da žive radosno, odnosno da otpuste ono što im ne treba. Mi njima želimo da budu zdravi, da ne žive u brizi, da su slobodni od straha. Iz jednakog prostora u srcu, na jednaki način želimo to svim ljudima koji žive ovdje u okolini i bićima. Svim psima, papagajima, macama i malim ribicama. Jer svim tim bićima njihova najveća vrijednost je njihov vlastiti život. I mi to poštujemo. Isto kao što je nama naš. To je sve isti život. Dišemo mirno u srcu i dalje, opušteno u lica. Ostanite mekani. Možete jednaku pažnju, jednaku dobru volju proširiti na cijeli grad. Možda tu već ima sada i puno ljudi koje znate, koji su vam prijatelji, poznanici, obitelj. Zaželite njima isto da su sada trenutno mirni, neka su u ljubavi, neka su sretni.
Neka prihvate. I oni ljudi koje ne znamo. Svi oni, svi njihovi životi, oni svi bi najrađe da mogu na neki način sa sobom biti mirni i mi im to želimo. Dišemo mirno iz svojeg srca i želimo ljudima cijelog ovog grada da su mirni. Da imaju mali osmeh na licu, da su veseli, da nađu način da prihvate ovaj život najbolje što mogu. Sve što nosim. Tako mi zapravo širimo svoju pažnju da shvatimo da su sva bića na istom putu, da svi mi živimo isti život i vibriramo isti život. Možemo osjetiti cijelu Hrvatsku, sve ljude u Hrvatskoj. Sva bića u Hrvatskoj. Medvjeda u Lici i konja i ribe u moru. Njima je isto njihov život najvrijedniji i oni isto žive u nekom suživotu sa onima koji su oko njih, isto kao što i mi živimo u suživotu sa ovima nama koji smo oko nas. I iz istog onog prostora kojeg smo generirali za biće koje smo najlakše voljeli, volimo i prihvaćamo sve ostale ljude, sva ostala bića. Jer zašto ne? Probamo biti opušteni. Sva ta srca koja kucaju, taj život koji se manifestira, koji prolazi, koji se stalno prolazi, nova srca koja se rađaju i stara srca koja prolaze. To se trenutačno događa na jako puno mjesta. To se događa zapravo nama i ta prolaznost, to je ta priroda zapravo, taj život. Ok, ne moramo stati, možemo osjetiti da i cijela Europa, mogu svi ljudi biti sretni. Neka budu, zašto ne? Neka u ovom trenutku budu svi ljudi tamo sretni i mirni. Što god da rade, što god da je sada njima prirodno u ovom trenutku. I sva bića koja možda ne možemo ni zamisliti, isto neka imaju barem malo mira, sigurnosti. Neka budu zdrava i sretna. I dalje smo tiho u svojem srcu. Možete biti kreativni, dati još neku dobru želju. I onda naravno zaogrlimo i cijeli planet. Ne moramo razmišljati o tome više da su to pojedinačni ljudi. Da sve ista energija, planet živi, sve biljke, životinje, čak i zemlja i more i vjetrovi. Sve vibrira i sve živi. Mi šaljamo jednu namjeru, pa neka sve to živi u miru i u sreći. Neka vibrira sa suosjećanjem.
smo dosta raširili pažnju i možemo polako vratiti se opet na sebe ovdje. Čisto hoćemo shvatiti da jednako možemo željeti inače dalekom i nepojmljivom ljubav, isto kao što želimo i sebi i svojima najbližnjima. Osjetite svoje tijelo, osjetite kako sjedite u prostoru, podlogu ispod sebe. Probajte i dalje ostati opuštenih ramena, opuštenog lica, sa pažnjom, grudima i blago dišete u područje srca. Na koncu cijela ta planeta, cijeli taj svemir, to smo mi. Jednako tako želimo ljubav za sebe. Želimo da i naša priroda, priroda naše realnosti se manifestira na način na koji je namijenila kroz nas. Da imamo što manje otpora do stvari na koje teško pristajemo. I da što lakše otpustimo stvari na koje smo se vezali. Dišemo u svoje srce i dajemo mu tu snagu da otpusti. Generiramo isti mir, želimo i za sebe. Isto razumijevanje. Želimo i da mi možemo razumjeti sebe i one oko nas. To možemo suosjećati se. Suosjećati znači zaista učiniti nešto za nekoga. Više nego sažaljevati. Sažaljevati ne trebamo. Ako možete, odmah pomognite. Sebi prvo. Slobodno dodajte još neku želju za sebe što osjećate, možda da vam u ovom trenutku treba. Neka imate razumijevanja, neka na najbolji način svo novo znanje koje dobijete upije se u vas baš ono što treba i tamo gdje treba da razumijete bolje. Da smo bliže istini. Dišemo u svoje srce, želimo za sebe isto mir, želimo zaštićenost. Želimo da je naše srce naš dom. Naše srce, mir u našem tijelu je zapravo najljepše mjesto gdje se možemo sakriti, gdje se možemo zaštititi. Ta sigurnost u samima sebi. To je jedna velika vrijednost i probamo to izgraditi s mirnim osjećajem u srcu, polaganog dok dišete u prsa. Budimo sebi svoj prijatelj, budimo nježni prema sebi. Zaželimo si to razumijevanje, da uvijek probamo biti opušteni. Da probamo pustiti mržnji, da se s njom ne identificiramo. Da ne vibriramo dugo u brizi ili u krivnji, nego da rađe vjerujemo ljubavi, povjerenju o sebe.
toliko koliko je naš život nama najvrijedniji, toliko su svima njihovi životi. Pozovimo se na to da razumijemo. Neka zaista razumijemo. Neka razumijemo koja je priroda stvari. Neka ju prihvatimo. Neka smo sretni, neka smo mirni. Neka budemo u trenutku što dulje možemo iz trenutka u trenutak prisutni. Prihvaćajući druge ljude i stvari, situacije oko nas. Možete još kratko ostati disati u svoje srce. Zamislite, osjetite ono što još možda je potrebno da bi jednostavno mogli bolje prihvatiti i otpustiti. Da bi mogli iskrenije zahvaliti, iskrenije oprostiti sebi i drugima. I najljepše, probajte ostati u zahvalnosti. Toj velikoj vrijednosti koju imamo, a to je zahvalnost na samom životu. Na svemu što nas je do sad već naučilo da jesmo ovo što jesmo. I zahvalnost na onome što će tek doći. Da imamo povjerenja da to što će doći ćemo isto na neki način znati, prihvatiti i otpustiti. Znači, mirni smo, opuštenih ramena. I dalje probamo imati tu toplinu u srcu, mekoću, jedan ugodan osjećaj. Možemo vratiti ono naše najdraže biće i zagrliti ga u glavi, u srcu. Osjetimo tu toplinu, to dijeljenje zapravo, te želje, ta podrška tom drugom biću da neka je zaista najtoplije, najugodnije što mu može biti. I to iz našeg srca izlazi. Probajte da to bude jedan ugodan, mekani osjećaj, uravnotežen. Osjetimo da ga grlimo s obje ruke, toplo ga stisnemo k sebi. Biće. Ok, sad uzmite malo dublje udah i izdah. Opustite lice. Ostanite sa malim osmijehom. Dobro. Jeste uspjeli pratiti? Okay. Znači, to vam je isto jedan jako lijepi alat kako možete
raditi i buditi ljubav. Ok, znači jeste razumjeli praksu samu? Hm? Ok, ja, mislim, je li, ima nekih pitanja? Nema. Znači, tako možete zaista prakticirati kad uđete u tramvaj, zaželjeti svima, neka budu dobri, neka imaju strpljenja. Da. Ili... Znači, najlakše je krenuti od nekog možda kojeg već... koji nam je već drag, ali možete isto tako i raditi sa ljudima koji su vam neutralni. Znači, to je možda većina ljudi, neki poznanici ili nekog kog vidite i susjedi. I onda vidite da ako dajete neku metu, ljubav za njih i razumijevanje za njih, da ćete isto tako kad ih susretnete doslovno imati malo više razumijevanja za njih, tako da to može biti isto lijepi način da generirate ta stanja, ok? Znači, generiramo to, budimo. Dobro. jedna od prepreki na početku može biti da se počnete kuditi oko nečega. Znači, nemojte misliti da je išta krivo, ok? Ako jedan dan niste imali koncentraciju, nemojte misliti da nije bilo dobro ili da zbog nečega to... Te neke sve osude, ajmo to totalno probati. Nema neuspješno meditacije. Da, zapravo nema. Mislim, to je kao da kažete da jedan dan u životu nije bio uspješan. Mislim, šta to znači? Život i tako... Da, preživio si ga, to je super. Znači, bilo uspješan. Da, pa da. Da, to. Ok, i rekli smo ta naša pomnost. Dakle, budni se trudimo prihvatiti sve što se odvija. Zapravo, već nedavno sam... pričala s nekim prijateljima i sad ja ono kao mindfulness su preveli kao pomnost, jel? Na hrvatskom se to kaže pomnost. I sad ja kao, a jeste vi kad čuli kao tu riječ pomnost u svakodnevnom životu? I sad jedan od njih kaže, pa evo jesam, kao ja sam bio u vojsci na funkciji stražara i kao između ostalih stvari koje stražar treba, on treba biti poman. I oni su njemu to objasnili kao da, ok, znači ti si jako prisutan, vrebaš stalno, jel? Stalno si svjestan, ali ako se počne u žbunju nešto šuškat, nećeš odmah ići streljat, nego kao imaš jedan odmak od toga. I to je dosta dobar zapravo opis tog, super je opis tog stanja. Da, ne reagiraš odmah, nego ideš, mislim, želiš saznati šta je to, nećeš odmah upucat, ne. I ovo znači što smo prošli, ona meditacija na znači razumijevanje, da smo svi uvjetovani, da nismo znali bolje i da se iz toga opraštamo i zapravo iz toga... Ajmo samo još jednu stvar, znači sažaljenje je recimo jedna energija koja vam može biti korisna. Nekad pređe u, kako se to kaže, krivnju, ali samo sažaljenje može biti okay, kajem se jer sam to učinio i zaista to više ne želim. I to može biti korisno. Ali ne sad da to sad tu se melje po tom sažaljenju, nego samo ono, stvarno mi je žao što sam to napravio, neću tako više. I onda imate jednu snagu još iz koje nećete tako više. Možda može donijeti jednu svijest. Ok, i strpljenje, da, strpljenja puno, može, nemojte se bojati, polako sve. I ovo što smo pričali o ljubavi, znači nadam se da razumijete ljubav koja nije vezana, koja nije uvjetovana na taj način. Dobro, ok, i sad još, ali ima neki pitanje.